Dobro nam došli na Fakultet šumarstva i drvne tehnologije. Ja mislim da sam jedan od rijetkih koji mi je pripala čast da imamo priliku danas obilježiti jedan prelijepi trenutak, trenutak svjedočanstva cijelog života u šumarskoj struci jedne osobe koja danas puni jedno stoljeće. Naš fakultet je 125 godina star, a gospodin naš Pero 100. rođendan. Međutim, po mom onom utisku, jednom 57. godine i prije toga je akademik Milananić osnovao u Prašumi Ćorkova uvala plohu, gdje se Pero sa svojom ekipom i sa svim ljudima okruženi oko njega jako angažirao i gdje je kontinuirano, pazite, to je sada 67 godina, svake godine kontinuirano vršio mjerenja, observacije, istraživanja, analizirao, sistematizirao te podatke stvarajući tu bazu podataka koja je bila dostupna svima.